Svibanjski Ekstra Bingo razveselio je već 12 sretnih dobitnika sa 5000 kuna. Ako se do sada niste uključili u igru, još uvijek imate priliku i vi osvojiti Ekstra Bingo dobitak. Potrebno je odigrati TV Bingo za 10 kuna, pratiti izvlačenje svibanjskog Ekstra Binga te provjeriti uplatni broj na potvrdi. A tu je i Super Bingo od 14 milijuna i 700 tisuća kuna. Jer ove godine peti mjesec je za 5.